Večeras u vijestima u 7 gledajte. Vijeće ministara nastavlja raditi bez obzira na to što u parlamentu nije usvojen izvještaj o radu u 2016. godini, izjavio Denis Zvizdić, predsjedavajući vijeća. Revizori ukazali na to da državne institucije sve više novca troše na putovanja, a troškove ne pravdaju na propisan način. Milorad Dodik ponovo osporio postojanje bosanskog jezika. Oštre reakcije iz redova Stranke demokratske akcije. Kanton Sarajevo izmijenio ustav. Prvi put službeni jezici postali su bosanski, srpski i hrvatski, a službena pisma latinica i ćirilica. Iz svijeta, Moskva na američke sankcije odgovorila zahtjevom da 755 američkih diplomata mora napustiti Rusiju. Naš izbor je istina. Neka vaš budu vijesti u 7.